Rašomon govori i propituje zapravo svijet u kojem moralna načela, u kojem činjenice gube vrijednost. To je komad koji govori o jednom dezorijentiranom svijetu i pokušava da nađe neki smisao, neki kompas kako funkcionisati kao normalno ljudsko biće u tom svijetu. Pa kao što je neki kraj predstave i samim tim ideja te predstave, ja sam našao smisao u tome da ne postoje teška vremena koja nas amnestiraju od naših djela. Postoje samo djela koja mi činimo i činimo vremena ili teškim ili boljim. Mi moramo biti odgovorni za sva svoja djela i svijet koji se raspada nije datost. To je nus produkt loših djela. Pa sam proces je bio jedno unikatno iskustvo jer smo imali carte blanche, ja kao redatelj i oni kao mladi glumci. Imali smo potpuno povjerenje i htjeli smo eksperimentisati sa nekim teatarskim i redateljskim i glumačkim metodologijama s kojima nismo imali priliku susreti se i raditi prije. Tako da smo imali jako intenzivnu jedan laboratorijski proces u kojem smo konstantno istraživali jer nismo htjeli da se bavimo Rašomonom na način da apsolutno odstranimo sve japansko iz njega, a s druge strane nismo htjeli ni praviti imitaciju japanskog teatra, već naći neki zajednički jezik koji može spojiti taj svijet. U metodologiji Tadashiya Suzukija, to je metodologija koja se bazira dosta na tijelu i htjeli smo naći način kako da svaki pokret na sceni bude što precizniji, što čišći, jednostavno tražiti formu koja najbolje može da kaže sadržaj i kroz to čišćenje viškova nadam se da smo uspjeli doći do te forme.